Ok, cerca di music. Ok. Ima da ovom video prvi put dodajem svoju pega. Ako mi se ne bude, znate, glas, šteko ili nešto. Da, moj lijepi svijet. Baš super, jel da? Moje dobrodošli novu epizodu Minecraft preživljavanja i ja sam na masterima da igram preživljavanje. Nema smisla, da? Hvala. Svaki moj video nema smisla, tako da opet. Nema veze. A sad, nastavno gdje smo stali u prošlom videu, a to je kod ovog majna i ovog lijepog česta koji mi je dao super loot. I ovaj bird treasure map što ću se vjerojatno ubiti da ga nađem, ali let. Ovo kupit. Taca. I vidjeti što imamo majnu. S obzirom da ne umrem. I idemo se vratiti, nismo ništa dobili, ima da tebe razbijem i zapisam kao webu. Jer ti mene sezaš! Ok, hvala. Vidio sam u prošlom videu, znači kod ovog šipraka, sam vidio da sam nešto zaboravio. Vratno, svi znate da šipraki imaju oprilike dva često u sebi. Da, ja sam u prošlom videu pokupio samo jedan. Da. Znači ima još jedan čest unutra. I pokupit ću ga usput. Dobio sam ovaj ovdje pričežme. I od toga ima da nađem gdje je. I'm going to dig it out. I znate, naći i otploviti na svih sada mora. Zašto? To što... Iskreno, ko će da napraviti bazu? Nitko, eto. Zato ima da bježemo tamo, vjerovatno. Nam pojma. Sad... Kopaj. Dobar. Kopaj. Gore. Znači to je ovamo. Zašto sam ja otišao ovdje došao, ako sam ja mogu ovdje ispod doći. I nisam mogu uopće ovdje ispod doći, tada ćemo samo opet splat gore. Kupiti sve, pojesti jednu jabučicu. Aha, šta ćeš sad? Pojel sam te sestru. Šta ćeš sad? Znaćemo... Pojelo sam ti sestru. Dobar je. Arhaber. Nemoj. Plivaj gore! Plivaj! Pojedi još jednu jabučicu. Gdje mi je? I eto doslovno nemam crafting table. Ja doslovno nemam crafting table. Wow. Ali wow, e. Dobro. Ima da napravimo. Boat. Čekaj sad. Živi pol, e. Što to? Čekaj. Šta si ti? Šta si ti? Ok, ti se samo zgličena riba, tako idemo mi. Idemo mi prema zalasku sunca. I jedna ništa drugo pametno za rajta. Trebamo naći neke bolje bajane od ovog vode. Tako da. Da. Vidimo se kad ja ovo, znate, kad dođemo negdje pametno. Jer ima da ovdje plijam sigurno 58 dana. Okay. Čekaj. Je li nešto pametno? Molim te, nemoj da isti bajanak. Isti bajanak se potopim, imate pokodušim, znaš. I to je opet pustinja. Idemo ovamo. Znate. Idemo ovamo. Mislim šta fali, ajde. Nije kada ću potrošiti nekih 86 minuta svog života. U samo ovo snimanje videa i još editovanje, ali... čekaj. Je to nešto? Čekaj. Yes. Aj, bar ja nisam morao dugo. Aj, sad ću te molit. Aj, sad ću te molit da mi bude nešto normalno. Samo, bit će mi se zombija, sad ću baš vidjeti.
I opet je pustinja. Ako joj pusti otok, mamicu ću ti poljubit. Upa ova, hvala lijepa. I... Mojne. To, mine, okej. Okay. Popen se. Ne. I ova je popustinja. To trebam... Bani... ajde ja ću ići malo desno, znaš. Da malo vidim čega ima na ovom pustoši. I... Tebe ima da ubijem. Dođi. Di si? Dođi! To! Te mogu izist. Pojest. Je ovo pećina? Oh my god, to je bila neka velika. Ima još. Oh, yes! Obožavam ovo rajt. A ne znam ko ne obožava rajt. Ovo. Gdje mi je boot? Ovdje je definitivno nešto. A zašto ja nemam pojma? A! Ti mene misliš udarati, ja imam da tebi sa rukom ima da te ubijem ako mi pukne ova sjekira, znaš? Da mi već puća, oh my god kako ide dole. Krumpir, super. Ne vidiš me. Ne vidiš me, okej. Sad pozvam brzo. Idi. Jer moramo naći neko normalno mjesto, pošto sam zaspao, da baš super si idu. Mislim, jučer, prošli put kad sam bio na ovom svijetu, što je stvari bilo na mom prvom videu. Lijepo je bilo, znate. Stvarno lijepo. Pećina lijepa. Ali nećemo sad istražavati pećinu, još trebam... Trebam naći neko sigurno mjesto i te mene nemoj gađat. Trebam naći neko sigurno mjesto da mogu napraviti bazu, a ovo definitivno nije jer sam velike sreće. Oj ti bje... Čuo sam te! Nemoj. Okej, okay, nemoj. Mislim, ja se sad ne smijem dejati, neće će mi se čut. Tak će mi se čut. Mislim, treba će to smanjiti zvuk na tom dijelu, let. Oh my god. Čekaj, ima ona neka web stranica, ne znam, čekaj, moram vidjet. Ima ona neka web stranica, da vidim gdje mi je... moram vidjet gdje mi je ona... Ima jedna web stranica gdje mogu vidjet seed od svog svijeta. Čekaj. Okej, okay, čekaj, našao sam. Znači, trebamo ići... znači, trebamo ići tamo. Šuti mobitel. Trebamo ići ovamo. Prema... Ovo 300. Čekaj. Koordinate. Trebam tamo ići. Znači, ja sam na... Čekaj da povijem od ovih, da mi ne dođe tu. Znači ja sam na minus 800 na 350. Znači minus 800 na 350. Čekaj. Minus 800... 350. Evo ga, tu sam. Ja sam ovdje i ja bi trebao ići ovdje. 1849 na 1073, dobro. Jer tu mi je tek, mi je tu, znači sad vidim ovdje, ovo je moj seed. I tu tek vidim ovaj, meni lijep. Ajme. Ali eto,
Znači trebamo ići na 1073, dobro, dobro, 1073. Na, ne, ovamo, 1073. I ja vam kada dođem do tamo, jer stvarno mi se ne da dolazi skoro, ići i lutati ovamo, stvarno mi se ne da išao sam po toj stranici. Iako stavit ću vjerojatno u link u opisu videa, da možete i sami vidjeti. Ovo je najgore mogući sit, trebate barem 1000 na 1000 blokova ići da uopće nađete jedno drvo, ovakav bajan. O! To nije templo, nije vodeni. O, tamo ćemo da to trebati ići. Što je to? O, nema mi sad gličat, molim te. A, vratno mi sva drveća. Evo. Oh my god, ovo mi je. Ti bože, o, tamo mi sunce bude svaka čast. Dobro. A pokupiti ova drveća i napet malu bazicu i uspućemo. Mol? Šta? What the hell? What? Čak, je li neki mod? Kako se vidi mod? Nemam pojma kako se vidi mod. Ajme da imam onaj Falling Tree mod. Da, hoću trebat makne za sljedeću epizodu. Ali sad mi se iskreno ne da opet ulaziti i izlaziti zidice. Ok, toliko o tom lijepom eksu. Sad ćemo napraviti još jedan. Imam 46 stika! Wow. Ovo i... Ovo. Eto, that's... Iako mod jest... jako, kako da kažem... Jako dobar. Opet ne vjerujem da ću ga staviti u igrici. Ovo je stvari super mjesto za kuću, a? Čekaj, ajde da se popenjemo negdje pa da vidim bolje. Mislim da ovdje je super mjesto. Da! Čekaj. Da ovdje su... Oh my sad barem znam gdje ići, a? Aj, vidimo se kad dođem tamo jer sam sad baš uspio naći neko super mjesto, tako da, to mi je nešto. O, evo ga! O, našao sam te. O, još tebe. Ali ovo definitivno radimo kuću, definitivno. A sad ima napravim malu kućicu, mislim da ću završiti video jer ovo... A ne znam, nemam komentar, eto. Sve, brzo, shift. A mislim da se već despawnalo, a? Kupi sve! O! Da, ovdje ćemo definitivno napraviti kuću. Tako da...
Bože. Da, mislim da ću tu napraviti kuću i sve ovo ograditi. Kao malu, znate, srednjovjekovnu luku, nešto tako da napravim. A, ovo je, ovo me izludilo je. A dim je sve kada je. Šuti mobitel, pa koliko mi se puta javim mobitel u jednom snimanju, to čovjek ne može da povjerovat, e. Da, mislim da ću tamo odmah napraviti kuću, da budem miran. Sam niko da trebam editovati još ovih, znate, 28 minuta videa, let. Ovo ima da ostane za uspomenu. Onda budu da ko sam bio. Evo ga. Ovdje je jedna kuća. Hajmo odmah napraviti kuću i završiti video. Je, stvarno mi se više ne da. Ovako. Ne, ne. Ovako se, tako se. Hoću jedan cijel, ma da evo ću se sve čulo skopati. Treba će svega. Zadnji, evo ga. O, baš super. Hajmo, ajde napet malu kućicu, ne znam. Tek ćemo u sljedećem videu. Tek ću u sljedećem videu napraviti, znate, normalnu kuću, a sad ovako, možete se slikat da ću napraviti. Ćemo 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tamo mi je puće, ne može biti bolji trenutak. Oh my god, ja sam pun, brate. Sam pun, e. Još će biti aman. Ili neće, ali dobro, ajde mogu još jedan put dodat ovaj ovdje pod. Okej, okay, ne tu, nemoj molim te me displaysat tipa. Displaysat tipa, uf, upadao nos. Ovo dodamo. Ova dva česta. Sve bubni unutra, apsolutno sve. Eno, čudovište. Ono, nema teoretske šanse da nastane, znači nema teoretske šanse da nastane. Ne. Ljudi moji, ako ste uživali u epizodi, ostavite like, pretplatite se za još ove gluposti. Vidimo se u sljedećoj epizodi, da još vidite me kako patim. Ćao!